Dobar ja ti, legence moji, danas igramo ludu učiteljicu, vratila se. Idemo da je prankujemo i da napravimo nove stvari kod lude učiteljice. Današnjoj epizodi luda učiteljica je napravila kućicu. Kućicu od drveta u baši. I mi idemo da njoj pokvarimo sve moguće planove. Ona misli da će plesat, jel? Joj, moja kućica kako je dobra. Jel ti se sviđa? Jej, super sam ovo uradio. Glupane jedan, šta si ovo uradio? Misliš da ja mogu ovdje plesat? Ne znaš ni kuću od drveta napravit, vidi ovo, vidi! Glupko! A, glupko, evo tebi. Sad ćemo mi njoj... Eno, prehladila se, eno, viruse imaš. Okej, okay, idemo sada, legendice, da mi to pređemo. Okej, okay, piše dole zadatak, moramo da... džezica. Idemo, moramo da oslabimo kuću od luđe šteljice. Da joj upropastimo ples. Ona hoće da pleše, legendice moje. Ona hoće da pleše i da... Idemo da vidimo prvo kuću, gdje je kućica. Malo ovdje šta korisno. Ja ništa ovdje ne vidim da korisno. Uzmi ovo, možda bude trebalo. Uglavnom, legendice, ona hoće da pleše u ovoj kući. Tako da idemo svi, opalite like ako želite da nasnimo za 3, 2, like! Kombo, uradite taj like kombo. Ide, evo kućice. Wow, super je uradila kućicu. Ili kolika je kućica, možemo se popijet, ne možemo još. Volio bi se mogu popijet, ali izgleda zaključala luda učiteljska kuća. Gdje da provjerimo, legend, vidimo šta se nalazi u njoj. Wow, super je kućica. Ima još jedna zvijezda. Okej, okay, idemo da vidimo šta nam treba. Reveal jedan hint. Okej, okay. Okej, okay, treba mi električna pila, kako se zove, da bi mogao da startam. Vidio ona saspala. E, nema spava, neka spava, neka, samo sa spava. Spavaj mi učiteljice ti, znaš li da učiteljice spi, okej. Okay. Možda u podrumu. U nekoj logici u podrumu bi trebao biti motorna pila. Evo ga, vidiš. Bravo cera. Bravo cera, super to ti. Ok. Moramo da napunimo ovu, kako se zove. Dajem punjač. Brzo, nije me vidjela. Hehe, čorava luda učiteljica. Naravno da ćete. Ona nas da uči matematiku, ona ne zna ništa. Ona bi na mene. Kako je ovo, zašto s mene pasala ovu kuću? Kod ove budale. Znači što moji roditelji ne znaju da imam ludu učiteljicu. Koja govori da je glavni grad Turske... Berlin. Pa nije! Znate vi koji je glavni grad Turske? Pišite u komentare, naravno da znate, ja vjerujem u vas. Jeste pametni, okej, okay, da li ovdje ima punjač? Nema ovdje punjač, ima ovdje sakla. Nešto sakla ovdje? Sakla da ima za kasnije energetsko. Hell energy sakla. Tako je. Okej, okay, bježimo. Okej, gdje mi je punjač? E, gdje sam ostavio punjač? Da nije ovdje, oh. Još jedan hell energy, nemoj da se, ne valja previše, okej, okay, ne valja pitove energetske i pića previše, ima još jedna zvijezda. Izgleda nije, jel uopšte na ovom spratu punjač? Jel, gdje mi je punjač? Zaboravio sam gdje mi je punjač. Jel, onaj gore, na mom spratu, onaj negdje gore, jel ono gore? Gdje ovo, kako je zaštihala ovdje? Gdje, ne mogu ja doći, gdje se? Moram nekako, drugim putem. Aaaa, stani babuškice, ne. Izlazim iz kuće, ma kome ti izlazim iz kuće, ovo je moja kuća koliko je tvoja, plaćam ovdje da se obrazujem. Babuško je jedna, možda kod nje u sobi, možda ona kad gleda turske serije, možda ima kako se zove ovdje negdje punjač. Evo vidiš ima punjač, jel upunjač? Oh my god, nije ovdje. O ne, nije ovdje. Čekaj, eto ti sad što gledala turske serije, gledala si. Možeš gledat sad, kroz prozor može. Omo, ja se izgubim, imamo i ovdje, kaj za drvo? Šta je ovo? Normal glu. Okej, ovo je za drvo. Možda nam treba. Ponijet ćemo svaki slučaj. Kako se zove i za drvo. Okej, ja sam obišao kompletnu kuću i nigdje ne... Ima li ovdje u sobi? Okej, nema. Pa ima zvijezdica, našao sam zvijezdica. Ima, da imamo zvijezdica. Ma, možda je kod onog... Eno, sad je nije još vidjela da je pukao televizor. Okej, brzo. Okej, sreća pa ne vidi. Sreća pa je slijepa. Ne vidi metar pred sebe. Evo ga, tu je punjač, a tu si sakrila. Čekaj, kako da sad ovo napunim, stani. Jel ovdje pre mene ide, brzo, jel ovdje? Evo ga, legendice, upali smo, punimo se, napunili smo i to je to. Sad imamo, okej, moram da dođem do kućice od drveta. Jel ona, gdje ona? Ona je u kuhinji. Okej, ona je u kuhinji. Ode ona u baštu, joj, gdje će sad, baš kad ja hođenim, ona ide u baštu. Okej, da vidimo, trebam sada, idemo što trebam da uradim sljedeće. Trebam da... Okej, okay. Kućica od drveta mogu naći u dvorištu, to znam. Čekaj, gdje ona, jel ona... Okej, okay. Ne mogu ja proći, kako ću ja?
Ne mogu ja proći. Može. Ok, legince, došao sam do ove kuće, sada vidimo šta trebam da uradim ovdje. Morao sam ponovo sve, zato što sam, kako se zove, onaj, rastao to u igricu slučajno. Ok, ovo možemo naći u bašti. Ok, da jednu od ovih, nogu od ovoga, više ono, dok čita, da izrežem. Eto, sad. Ok, ali to je dobro. Šta sad trebam da uradim? Apply glue, aha, da zalijepim. Čekaj, da zalijepim. Ok, to zalijepio sam. Ja mislim da je to to. Ok, bježi prije nego što luda učiteljica dođe. Ok, brži. Sakri se. Ima da luda učiteljica kad krene da pleše, ima ka BOOM! Ode luda učiteljica, ode. Ja mislim da nadam se da smo sve dobro, nisam više ništa trebao. Bježimo odavdje, jer ako nufati luda učiteljica nije dobro. Ima li gdje ovaj, ok, ima ovdje Hell Energy 1. Brzo legence, like! Lajk za sreću legince da nam uspije ovo. Idem ja sada da plešim. Ah, la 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 la. Jo, kako ću odplesat u svojoj novoj drvenoj kućici. Hoćeš, pa ćeš odplesat. Jedva čekam da vidim kako ćeš odplesat. Okej, idemo, spremni legence, spremni. Blize, tu je. I to je to. Lajk još jednom, brzo lajk. Brzo. Ja mislim da je to, okej, je li ona bliz kućice? Ja mislim da je, vidim li je, ne vidim je. E ne, evo ide. Super ti je frizura, luda učiteljice, sretna sa plesanjem. Jao, napokon mogu da plesim, pripremite se, muzika u se upali. La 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 la, la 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 la, la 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 la, kako ja super plesim, ko može ovako da plesi? Opa, opala, yes! Još se jamo, ovo moja leđa, vrati se, razbit ću te! Ok, jadan Francis legence, ni krim dužen uvijek nadrlja. Ok, legence, to je to, idemo na drugu, vidimo šta se desilo ovdje. Sljedeći prank, idemo da vidimo šta možemo uraditi. Legence, luda učiteljica hoće da ide na masaž. E pa mi ćemo to pokvarit, jel tako? Brzo lajk, da sreć, da uspijemo, da pokvarimo masiranje. Neće ona opuštat. Da vidimo na porke. Naručila sam masaž u sebi, kako sam lijepa, jao. Jao, sad ću se izmasirat, jedva čekam, čekaj, gdje mi je ovdje? Gdje sam ja ostavila? Gdje sam ostavila, ja ne mogu da se sjetim. Šta je ona traži? Okej, moramo da uradimo sve da bi pokvarili iskustvo ludoj učiteljici u masiranju. Ona misli da je lijepo masirat, e pa nije. Idemo nimo šta trebamo da uradimo. Okej, moram prvo da nađem nešto čime bi mogao otključati telefon od ludoj učiteljice. Gdje se to? Gdje je ludoj učiteljica? Ima gore onu njenu sobu, možda je gore. Pretpostavljam da je u njenoj sobi ili u kancelariji. Možda ovdje negdje, a? Jel nam treba otisak neki, jel? Ne. Ili šta bi... Ne znam kako zvučava telefon uopšte. A, možda nam treba njena slika. Možda njena preko njene slike. Ili preko... Ne znam. Ok, sad ćemo da skontamo, samo da nađem nešto. Da vidimo. Ajde, idemo otkriti još jedan ovaj hint. Da vidimo šta trebamo da uradim. Ok, trebam da nađem puder za otiske prstiju. Da. Pa vrlo jednostavno, moramo da nađemo puder i onda ona kad pritisne da ostane da otisak i to je to. Idemo da vidimo, samo gdje ću naći puder, u WC-u možda. Gdje bi drugo luda učiteljica ostavila puder, a? Ja ne znam, ne vidim nigdje drugo da bi mogla ostaviti, nema, vidi ovo. Kako sam sladak. Ovdje nije puder, ili možda u kuhinji. Ovdje sam se pregledao, idemo u kuhinju. Gdje bi drugo ostavila, možda bi... Možda čak i u garaži. Mada čudo, šta će u garaži puder? I ovdje ne je ništa. Idemo da vidimo gdje je ostavila. Daj mi. U sobi s televizijom, okej. Ništa, vidiš. Legence, ja bi sad kružio. Ali nisam pregledao prvi sprat, a odmah na drugi uvijek krenem. Ko kad je uvijek većinom na drugom spratu. Okej, ona je sad gore na drugom spratu. Tako da imam odličnu šancu da uletim brzinski. Prije, brzinski uletim. Razvalim učiteljci televizor, ona ne možete kupovat televizor koliko ja mogu razvalit, a ja, i nađemo, čakaj, zar nije ovdje negdje puder, je li ovo puder, jest, okej, to je tu, našao sam puder, nisam ja razvalio učiteljce, nema turskih serija više, okej, moram da iskoristim ovaj puder, zašto, gdje bi mogu, možda na laptop, ne znam gdje drugo, okej, treba mi selotip, gdje je na selotip,
Ok, aha, isto u prvom spratu. Sve na prvom spratu gleda da nam je ovdje negdje, čekaj, ili ovdje? Nije ovdje, nego ovo je pored sobi. Vjerojatno, nije ni ovdje. Oh my god, folio sam soba. Uvijek mislim da ova soba, ona soba sa ludom, kako s onim ludom, ludim djetetom. Sjetim se. Nije ovdje, nije. Gdje može biti? Ovdje, ovdje. Sada mi cela tep. Gdje, gdje? Wow! Vidje što se vigla! Ludov štelica zaplesala se. Ok, brzo, brzo. Mislim da ovdje super priživ. A ovdje je masaža, vidiš? Ima ona kupala spravu da je masira. Oh my god, bolje da je platila nekoga. Ok, ja sad bez izi prolazim ovdje sve i ne vjerujem da je uopšte u ovoj sobi. A, možda ovdje? Ne, ovdje ima bombone. Oh my god, ne mogu da... Da skontam. Aha. Ok. Ok, stavio sam tu, make me message bad experience. Sad trebam da uradim, sad čekaj. Brzo, brzo. I dolazi. Uzmi ovo, uzmi ovo. Ovo sam uzeo, vidiš. Ne vidi me. Ne, ne, ne. Ok, gdje da postavim, gdje bi postavio ovo ljeplo? Gdje ona šta koristi? Ona telefon, jel? A, telefon, gdje ona stavila telefon? Čekaj. Gdje ta, stavila, brzo, brzo, gdje se nalazi. A, da nađem kako se zove WC-u. Vjerovatno, jel ovdje? Jel ovdje? Čekaj, jel... Stani, nisam uspio da pročitam. Stani, stani, šta kaže? Place fingerprint on the mirror. Dobro, mirror place, keep it on the right room in front of stairs. U desnoj sobi, ispred stepenica. Čekaj. To je, jel to ova soba? Nije ovo to. Ima li drugi WC? Ja ne znam, jel WC-u? Ima više WC-ova, ali ne znam, čekaj, imaju dva WC-a, ja mislim, čekaj, jel tako? Imaju dva WC-a, možda je u drugom WC-u. Da nije u ovom ispred WC-u, čekaj, oh my god, zaglavio sam se. Čekaj, da nije ovdje. Možda ovdje? Nije. Ono kada sam folio tek. Možda nije čak u WC-u, ima ogledalo neko. Koje je ogledalo, ljudi? Stepenica desno, kaže. Možda ovdje ima negdje ogledalo, da ja ne vidim. Oooo, stani! Gdje me vidjela? Stepenica desna, gdje su stepenice? Ok, ona prođe kroz ovo, kod je Terminator. Slučajno osvira, ja mislim ovdje trebam postaviti ovo. Desno je sobe stepenica, ili ovdje nije? Desna soba stepenica, ovo je desna soba stepenica, ja nemam gdje ovdje pogledala. Ali sad može biti desna soba gore. Ja ne znam gdje je to. Aha, da nije ovdje. Da, ovdje smo ponaj držala ovo gledalo. Ok, sad moram da iskoristim najbolje što mogu ove fingerprints. Znači, da osključamo njen telefon. Gdje je ostavila telefon, luda babuška? Zemo mi ga, gdje bježi od mene! Stani, stani, stani! Dolazi vamo! Ma šta dolazi vamo? Dolazi ti vamo! Ok, ne moj dolaz vamo, šalio se. Aha, evo ga. Možda ovo je na telefon, samo trebam, ja mislim. Jel tako? Find the phone. Trebam iskoristi to. Uskoristi, uzmi otisak prsta. I to je to. Ok, šta sad uradim? Šta treba da uradim? Brzo, brzo, dok nije došla, hajde. Interakte moj... Ok, moram da iskoristim telefon. Relaxing massage. Shitsu massage. Mod change. Ok, promijenio sam mod, masaže. Ok, ja mislim da je to to. Jel još trebam nešto? Aha, da nađem cement, da... Ok, podrum trebam. Trebam naći cement. Ok, uradili smo da smo promijenili vrstu masaže. Sad moram da odem u podrum i da nađem cement i onda ćemo staviti... Ok, mislim da će luda učiteljice biti baš loše. Ne, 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 stani, stani, gdje ona? Kako na strani ide? O, stani! Kako? Ok, evo ga cement, uzet ćemo cement. Sada idemo da vidimo, ali nije više da bježim, moram na... Ok, moram open the ovo od mašine. Oil machine is placed in the main lounge. Ok, oil machine. Ok, ona je sad tu, jao, hoćeš, moraš uvijek doći. O, kako me vidjela? Kako me vidjela? Nije me vidjela, nije me vidjela, nisam tu. Nisam tu. Oh my god, sreće! Samo da je malo slišla još niže, ufatla me. Ok. Da li ima ovdje... I energy mi treba. Da mogu trčat. Umorim se brzinski. Ok, sada... Da ona hoće otići da ostavim cement. Oooo, ubije!
Oh my god, otišla na masažu, nisam stigao da završim. Ok, nalio sam kako se zove ovaj cement, ubacio sam u mašinu. Sad se nadam u zamasiranje, tako da idem da se izmasiram, samo ti sretno sa masiranje. Nadam se da smo sve uradili kako treba, da vidim. Jasno, nemam više ništa, nadam se. Bježi prije nešto luda, šel sad. Ok, ona sada, mislim, trebala da ide na masažu. Evo ga, idem da se izmasiram, jao, jedva čekam kako sam se... Šta je ovo? Šta je ovo? Što sam bijela? Oj! Nije mi dobro. Ko mi napravi ovo? Maruka! Eto ti, ha! Prankovala smo legendica, palite like ako želite, nasimo još sa Scary Teacher, imaju još dvije nove, kako se zove, emisije. I zapratite me na Trovo Cerix i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao legendice! Oh my god, jesmo je sad sredili.